Ovdje smo ponovo kao i svake godine, ne bismo li se prisjetili nemiloga događaja koji se ovdje u Zagrebačkom sudu općinskome dogodio 1990. godine, kada je nasilni suprug ubio svoju suprugu, njenu odvjetnicu, sutkinju, također teško ranio zapisničarku suda. Ukoliko netko misli da je ovaj događaj i svi događaji kasnije u kojima su ubijene žene samo zato što su žene, da je možda krivo u kazneni zakon uveden femicid, to jest ubojstvo žena samo zato što su žene, ovo je odličan primjer da je tomu tako, jer je femicid i predvidiv i u ovom slučaju, kao i u mnogima kasnije, bio je predvidiv i mogao se spriječiti. Često govorimo o tome da nasilje nad ženama nije samo nasilje koje vrše njihovi muževi, bivši muževi i partneri, već je to nasilje, često i nasilje institucija koje nisu voljne pravovremeno spriječiti nasilje.